Poštovane dame i gospodo, dragi domaćini, poštovani gradonačelniče Rulje sa svim svojim suradnicima, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani potpredsjednici vlade, dragi kolegice i kolege iz Hrvatske turističke zajednice koji su ovdje sa nama i svi vi ovdje danas, velika mi je čast i zadovoljstvo da vam se mogu kratko obratiti ovdje u domu Hrvatske, velike hrvatske reprezentacije za vrijeme ovog Europskog prvenstva. Vi imate veliku čast da ste domaćini jedne od najvećih sportskih reprezentacija u svijetu, Hrvatske nogometne reprezentacije, a mi imamo čast da ste vi naši domaćini i imamo, evo pozdravljamo i direktora Hrvatske turističke zajednice koji je upravo došao i priključio nam se ovdje. A mi imamo čast da budemo vaši gosti i vjerujemo da će uspjeh Hrvatske nacionalne reprezentacije na ovom prvenstvu na određeni način i podignuti veliki interes i za vaš grad i da ćete ovdje kroz koji dan imati jako velik broj zainteresiranih medija iz cijelog svijeta gdje ćemo upotpuniti jednu tu savršenu simbiozu dobre i kvalitetne suradnje. Slike koje imate priliku ovdje gledati nisu samo slike lijepih destinacija, lijepih gradova, općina, prirode. Ove slike su vam naš život. Ove slike su mjesta u kojima smo mi odrasli. Ove slike su sa pejzažima gdje smo se mi, gdje smo odrastali, gdje smo živjeli, more u kojem smo naučili plivati, uloviti prvu ribu, slapovi pod kojima smo se zaljubljivali i predstavljaju nešto od najljepšeg što postoji, što možete doživjeti, predstavljaju hrvatskog čovjeka i hrvatsku emociju. Stoga pozivam sve vas i sve naše drage prijatelje u Njemačkoj da ne čekaju dugo, nego već odmah nakon ovog Europskog prvenstva da nas se pridružite u Hrvatskoj, da doživite te emocije zajedno s nama i da zajedno sa nama proslavite veliki uspjeh Hrvatske nogometne reprezentacije za koje smo mi sigurni da će se dogoditi ovdje na ovom prvenstvu. Hvala vam lijepo na domaćinstvu. Mi se radujemo jednom novom prijateljstvu između Hrvatske i ovoga grada i nadam se da će ovaj grad ostati i za nas i za vas upisan u povijest kao jedno značajno mjesto velikog događanja. Hvala vam lijepo.